Dobar dan još jedan put, hvala za posjet našoj konferenciji. Evo, kad nakon dana kad iščitavamo sve analize i kad se pokušava ući u sve detalje, onda je jasna poruka naša danas da se vidi da je Lovrinčević u stvari radio za Grmoju. To je ključna stvar koja se da iščitati svega i to nekako Grmoja kaže kao zviždač, jer zviždači su obično oni koji žele neko dobro i koji imaju javni interes. Ovdje je Grmoja čisto upao u korupciju. A i dalje kad iščitavamo transkripte, onda se vidi isto tako da je usmjereni napad bio na Andreja Plenkovića, jer tamo se poziva prebaci na Andreja Plenkovića, prebaci na neke druge ljude. Znači, samim tim da je udarao na Andreja Plenkovića, u stvari ovo je bio udar na HDZ. A i kad pogledate sudionike, ova tri najvažnija, niko od njih nije iz HDZ-a. Ali iz iskustva znamo, a i od afere Grizli, da je most, koji je mostov sustav funkcioniranja, i ja bih ovo nazvao most medija. Hvala lijepa. Dakle, nastavno na ovo što je rekao kolega Sanader, ono što smatramo da je bitno, što je ključno, ovdje imamo tri aktera. Dakle, s jedne strane imamo bivšeg savjetnika Lovrinčevića, koji nije član HDZ-a, imamo novinara i imamo u konačnici Most, Grmoju ili članove stranke. Dakle, nijedan od tri aktera ove afere nije član HDZ-a. To je ono što je ključno. Druga stvar koja je ključna, imamo istu osobu koja državnim novcem plaća medije i istodobno ta ista osoba fragmentirane, selektivne podatke dostavlja Mostu, dostavlja Grmoji. Tu možemo zatvoriti krug na način da isto tako možemo pitati, obzirom da se iz transkripata i onoga što je izašlo u javnost, pa čak i iz razgovora, može zaključiti da se radi o određenom obliku koruptivnih djelovanja, dakle možemo zaključiti na temelju toga, ne prejudiciramo, ali se može zaključiti da je državnim novcem zapravo putem selektivnih podataka ovo bio, a to se jasno vidi iz poruka, napad na Vladu, napad na predsjednika, premijera, gospodina Plenkovića. Prema tome imamo apsolutno zatvoren krug. Ovo što je rekao kolega Sanader, pojavila se taj neki narativ jučer od strane Grmoje, da se tu radi o nekom zviždaču, o nekom pokajniku. Dakle, vrlo dobro je rekao kolega Sanade, ne radi se o nikakvom zviždaču. Dakle, potpuno jasno tko je zviždač. Dakle, to je netko tko sukladno zakonu traži na neki način mehanizam zaštitu pri otkrivanju određenih nepravilnosti u određenom sustavu. Ovdje se radi o osobi koja je uzela državni novac, dogovarala s pojedinim medijima, dakle, vama pola, nama pola. I to je vrlo interesantno, to je možda nekako prošlo ispod radara kada se kaže nama pola, tko su ti nama, dakle očito nije sam sudjelovao i možemo postaviti pitanje da li je možda dio toga novca, tih sredstava završio, dakle možemo špekulirati kod Mosta, kod Grmoje ili nekog trećeg. Ono što je jučer indikativno bilo, dakle svi smo vidjeli jučerašnju izjavu Grmoje gdje kaže Plenkoviću mi dolazimo po tebe. Dakle, to nije prvi puta da Grmoja govori i izaziva uhićenja i indikativno je da osoba koja govori da želi preuzeti vlast i predstavlja se kao neka alternativa zapravo pokazuje kako bi se, ne da Bože, ta osoba ponašala u situaciji da doista dođe u poziciju voditi ovu državu. Dakle, u istoj osobi on sebe, kao naglašavam predsjednik antikorupcijskog vijeća, vidi kao netko tko bi istraživao, tko bi provodio, odnosno bio ulozi tužitelja, ali istodobno i sudio. Prema tome, gospodin Grmoja govori, ja bi uhićivao, dolazimo po tebe, to je narativ, to je alternativa koja se nama ovdje nudi. Evo, hvala lijepo. Hvala, izvolite pitanje. Je li HDZ dobio međuvremenu potvrdu autentičnosti svega što se objavilo oko gospodina Lovrinčevića, te više što je premijer jučer rekao ako je to točno, a danas je ministar Filipović rekao da on ne vjeruje da gospodin Lovrinčević mogao tako nešto napraviti i da on imućan, da mu nije trebalo tako nešto. Zahvaljujem na pitanju. Dakle, jučer smo imali prilike vidjeti u jednom tjedniku, dakle, ispise poruka, s druge strane imali smo jednu audio snimku. Dakle, ja nisam htjelo da utvrđujem autentičnost toga, ali iz onoga, i zato sam rekao da ne želim prejudicirati, iz onoga što je izašlo, stojim kod svega onoga što je rekao i kolega Sanader, što sam rekao ja. Hvala.
Pa nisam ja, dakle ne želim biti u poziciji da komentiram bilo čije izjave u ovom slučaju, dakle ja sam rekao koji je naš stav i što je vrlo jasno vidljivo iz ovoga, dakle ja bih rekao da je to plastično, pokušavam doista biti što je moguće jednostavan, imamo zatvoren krug, imamo s jedne strane bivšeg savjetnika koji uzima, odnosno daje državni, naglašavan državni novac određenom krugu, dakle za medijsko oglašavanje, govori pola ostaje nama, s druge strane istodobno ta ista osoba fragmentirane selektivne podatke u smislu, odnosno s ciljem obmanjivanja javnosti daje Grmu i daje Mostu, a sve skupa narativ zajednički je cilj rušenje vlade, rušenje premijera Plenkovića. Dakle, to je potpuno jasno vidljivo iz ovoga što piše u medijima. Vjerujete li vi gospodinu Filipoviću da ništa nije znao? Do mene pitanje, izvite. Pa dakle, kada me pitate o nekim prosudbenim vrijednostima kome ja vjerujem ili ne, ja mogu samo temeljem onoga što je izašlo van reći, ne želimo prejudicirati, ali reći da je vrlo jasno vidljivo da je djelovanje od strane Lovrinčevića, dakle bivšeg savjetnika, bivšeg ministra, po svim segmentima, po cijelom sadržaju predstavlja određeni oblik koruptivnog djelovanja. To je vrlo jasno. Ko je kome vjerovao, nije, dakle ono što je jučer rekao i predsjednik vlade, pitanje je povjerenja. I tu završava priča. Dakle, pitanje je povjerenja. Mislite li da je gospodin Filipović morao imati saznanje što mu radi poslovni savjetnik? To visi od osobe do osobe. Dakle, ja znam kako bi ja postupio, ne mogu govoriti o ničem po tom pitanju. Dakle, pitanje je povjerenja i to je bilo ključno, to je mislim da je bio predsjednik vlade jučer vrlo jasan po tom pitanju. Kako komentirate činjenicu da je privatna korespondencija jednog saborskog zastupnika završila u medijima? Pa mislim da smo po tom pitanju više navrata kao stranka bili vrlo jasni. Dakle, događa se o tome da ne samo dakle, privatna korespondencija saborskog zastupnika izlazi u javnost, imali smo slučajeve gdje izlazi dokumentacija iz spisa koji se dakle, bi trebali biti tajni, dakle govorimo o izvidima, dakle, gdje je vrlo jasno zakon o kaznenom postupku propisano da takve stvari ne smiju izlaziti van, pa smo imali. Mi smo imali u nekim situacijama prilikom uhićenja pojedinih aktora maltene live stream, dakle gdje novinari čekaju pred kućama uhićenja. Dakle, netko je te informacije dilo. Ovo što se tiče korespondencije koja je izašla od strane saborskog zastupnika je indikativno, ne bi špekulirao o tom. Jel? Pa evo, sad Sabor praktično ovaj tjedan prestaje s radom i obavit će se konzultacije, to je jučer jasno premijer rekao, i izabrat će se za nove godine.